A vrlo, dakle, aktualna tema, tema koja je uzburkala duhove, je prijedlog mirovinske reforme. O tome više u nastavku sa Tomislavom Panenićem, saborskim zastupnikom MOST-a. Dobrodošli. Dobar dan. Evo vidimo da je zapravo ta reforma dočekana na nož i od koalicijskih partnera HDZ-a. Premijer je uvjeren da će ih ministar danas razuvjeriti i dokazati da je ovo dobro. Postoji li možda mogućnost da i vas se razuvjeri? Pa, mislim da svako treba pristupiti tome, mislim svaka stranka, svaki klub, da sa stručnjacima koji upravo ovih dana puno govore o toj temi, rasprave koji će biti budući učinci. Ovo što mi danas uglavnom slušamo je da se ide na izjednačavanje mirovina u jednom kratkom vremenu, dok struka oni govore o jednom dugoročnom aspektu da bi to moglo ponovo narušiti odnose koji su bili uspostavljeni. Činjenica je jedna da sadašnji mirovinski model ima jednu ključnu anomaliju, a to je samo da, ispričavam se, da 5% ide u drugi stup. I to uz ovako poslovanje obveznih mirovinskih fondova definitivno ne može donijeti prihode koje se očekivalo. Vidimo da ti prihodi, oni su, bez obzira što njihovi čelnici tih fondova se pohvaljuju, ali skromni u odnosu na uporedive fondove koji djeluju u inozemstvu. I ono što moramo utvrditi je da se ti fondovi pretvorili praktično u bankomat vlade. Kada god se govori o nekoj privatizaciji, dokapitalizaciji, pogotovo problematični tvrtki, onda vidimo da ti fondovi se tamo pojavljuju. Vidimo njihovu veliku izloženost malom broju dionica, već imaju ograničenje, ali u tome dijelu samo vrlo mali broj dionica sudjeluje. Bilo je prošle godine pogotovo aktualno oko situacije u Agrokoru, gubici. Najveći dio uloga nalazi se, ono što sam i spomenuo, u državnim obveznicama, ali vidimo da u okruženju koje sada vlada prinosi na državne obveznice sve smanjuju. Prema tome je u budućem vremenu očekivati da će se iz te strane prihod mirovinskih fondova smanjiti. Vrlo konzervativno djeluju. To je možda dovoljno za njihove naknade za prihode mirovinskih fondova koji su solidni u ocjenu, po ocjeni stručnjaka. Međutim, gledajući ono što očekuju osiguranici, a to je puno veći prinos i ovi prinosi koji se vrte oko 5%, recimo, ono sigurno nisu dovoljni, trebalo bi makar podvostručiti. Ali to je već nijedna vlada se do sad nije usudila ulaziti u to, jer bi to značio udar dodatni ili na poslodavce ili na plaću radnika. Je, to je. Zatim, prvo je po meni ono osobno ono što smo razmatrali da bi trebalo se razmotriti model ulaganja obveznih mirovinskih fondova i možda model kojim bi se određeni dio sredstava mogao namaknuti. Ukupna izloženost BDP-a vezano za cijele uplate mirovinske od 10% po ovim projekcijama smanjuje se na nešto manje ispod 7% i to je uporedivo sa drugim državama relativno dobar rezultat. Međutim, ako ne uspijete u provedbi demografskih mjera, ako ne uspijete u provedbi mjera zapošljavanja, povećanja kvalitetnih radnih mjesta, onda nažalost dođete do ovoga da tražite žurno rješenje unutar mirovinske reforme. Sam nacrt ove reforme, sama ta ideja da zapravo građani da bi dobili veću mirovinu mogu dobrovoljno do duše prebaciti svoju štednju iz drugog u prvi stup, zapravo u državni proračun. Što kažete na to? Pa, uvijek možemo govoriti o jednoj tekućoj likvidnosti koja se osigurava kroz taj. Međutim, ono što trebamo upozoriti, ekonomska pismenost građana je tu ugrožena. Znači, razumijevanje te teme je dosta kompleksno, jer da je to jednostavno, kao što ste rekli, već bi određene vlade napravile reforme koje bi ipak pronašle put prema nekom boljem modelu. Na ovaj način, nuditi 27% nečega u očima hrvatskog građana izgleda dobro. Međutim, kad se pogleda na buduća primanja i nije to baš model. I ja bih se složio ovo što ste imali u prilogu sa stručnjakom da intervencija trebaju biti upravo u možda tim dotacijama koje bi išle prema prvom mirovinskom stupu, a da se taj drugi dio koji funkcionira, koji doduše ne donosi dovoljno, možda da se malo unaprijedi, razmotri taj model, pa da imamo dva paralelna modela, zapravo ta dvije intervencije koje se može onda balansirati i da u budućem vremenu se možda nađe optimalni model. Na ovaj način vratit ćemo se praktično u prvi stup. Svi će preći prema prvom stupu. Što su rekli, onda je ispala besmislena ova reforma iz 2002.
jer će 99% građana se vratiti u prvi stup. Ja bi ovako rezonirao kao normalni hrvatski građanin. Idem tamo gdje vlada kaže da će mi dati mirovinu. Ono, neću ostati u zonu koju vlada kaže da je rizik. Ono, bez obzira što će možda i neki stručnjaci govoriti, ali opet vlada je ta koja stoji iza, trebala bi stojati iza riječi koju upućuje. Vidimo sada da ta sama reforma kao takva, ona ne donosi onaj učinak i osjeti se taj prijelaz. Sve veći broj umirovljenika iz onoga perioda od recimo 52. To je već taj prijelaz, ne dolazimo polako do ovoga iza 62. godišta rođenja, da pokazuje anomalije. To su stručnjaci prepoznali, međutim svi ovih godina od kako je uveden taj model, ono nije bilo značajne intervencije. Još jedan zanimljiv prijedlog od stručnjaka Nestića s Ekonomskog instituta. On predlaže i smatra da bi se u proračunu moglo naći dovoljno novca za to da umjesto ovoga da građani biraju hoće li se prebaciti u prvi stup ili ostati u drugom, da svi imaju dodatak od 27%. Dakle, da se ovima ostavi štednja u drugom stupu i da dodatak. To je dodatak na prvi stup da. Koji bi zapravo izravnavao. Ako vlada kaže da imaju suficit za 2017. godinu, ako su stabilne financije, ako nema ugroze sa strane, s te strane mirovinskih primanja, ako je vidljivo u budućem vremenu da će doći do smanjenja zapravo opterećenosti BDP-a, ono da bi onda sigurno se taj model mogao implementirati, ne bismo prešli i u budućem vremenu iznose s kojima danas, koje danas imamo. Međutim, velika je ugroza ovaj trend iseljavanja i o tome treba razmišljati kao jednoj od mjera koju, ako se ne provode paralelne mjere, ako ne budemo imali zapošljavanje, smanjenje odljeva stanovništva, nijedna mirovinska reforma neće uspjeti. Ministar Pavić iznio je podatak da u mirovinskom sustavu godišnje nedostaje 17 milijardi kuna. I rekao je da je to problem pa gotovo na razini ovog problema Agrokora. Koje je uopće rješenje za to? Dobro, ministar Pavić, on je naslijedio taj trend, on ga je održao uzlaznim, prema tome ta davanja, ona znači izravna plaćanja iz proračuna na rastu. Svake godine vidimo da model nije ono ni u prethodnim vladama, ono niti sada pronađe da se to zaustavi. Po projekcijama bi to moglo doći do nekih 19 milijardi vrlo brzo, ali to samo pokazuje da broj zaposlenih i visine plaća nisu dovoljne da upravo u tom prvom stupu gdje današnji zaposlenici solidarno zapravo financiraju današnje umirovljenike. Taj odnos se promijenio i tu nećemo riješiti mirovinskom reformom, nego ćemo riješiti poticanjima ulaganja, poticanjima zapošljavanja, jednom proaktivnom politikom prema poduzetnicima. Ako to nećemo promijeniti, neće biti interesa za stvaranje investicija. Mi očekujemo svi da će se dogoditi čudo. Ne može se dogoditi čudo ukoliko ljudi odlaze i ne stvaraju se radna mjesta. Ali upravo to, dakle, ljudi odlaze, ljudi će zaraditi mirovinu negdje u inozemstvu, u Njemačkoj, u Irskoj. U Hrvatskoj sve manje će biti radnika koji će puniti te mirovinske fondove. Nama već sad nedostaju radnici, iako imamo nezaposlenih, ali već sad nam nedostaju radnici u nekim industrijama. Dakle, vidite li uopće nekakav strateški plan ove vlade da se taj trend preokrene? Pa same odluke vlade zapravo su oprečne. Vidimo da su ove godine povećali kvote za strane radnike značajno, znači izlaze u susret poslodavcima, međutim ne poduzimaju ništa da bi tržište radne snage, znači hrvatsko tržište radne snage oživjeli, ono, da bi se nešto promijenilo. Na ovaj način mi ćemo u budućem vremenu imati ono kao što su i naši, evo osobno i moji roditelji bili gastarbajteri, koji su odlazili u inozemstvo, tako ćemo mi imati strane radnike koji će tu mirovinu primati u svojim državama. Prema tome, ne da nećemo imati samo naše zaposlene, nego ćemo imati i odljev koji ide prema van. Treba stvarno ono tu poduzeti velike mjere. Na ovaj način samo sa saniranja, gledajući gospodarsku politiku kojom se sudjelovao, praktično možemo zaključiti da se svodilo na saniranje problematične tvrtke koje su u državnom vlasništvu ili ovako jednog velikog koncerna kao je Agrokor, kojem predstoji buduće restrukturiranje, gdje bi trebale već biti mjere vlade koje će pratiti to restrukturiranje. Ja sam
malo odmičemo teme, ali da kažem, znači bilo je izjave da će za radnike biti osigurana radna mjesta. Međutim, nitko nije rekao da će biti osigurana radna mjesta u području na kome trenutno imaju radno mjesto. Znači, jednom radniku iz Slavonije koji će možda u restrukturiranju biti mu ponuđeno odlazak prema Zagrebu ili moru, to zapravo nije ono što prema tome, to je značajna promjena i tu je veliki upitnik i nad ovom nagodbom, na njenim efektima i na onim što zapravo premijer Plenković uporno se hvaleći s tom nagodbom možda ne prihvaća da u budućem vremenu ta nagodba bi mogla biti veliki teret kojega on ne bi trebao politički braniti, nego bi trebao na neki način reći vjerovnici koji ulaze sada u vlasničku strukturu, odgovorni su upravo i za taj aspekt, a to je buduće zapošljavanje. Imate već podatke da se radnicima nude poslovi pod uvjetom da se presele? To je uobičajena praksa. Vidjeli smo i sada u okviru Konzuma kako dolazi sezona, da je potreba, potražnja na primorskim nekim destinacijama značajno veća i naravno da je ta ponuda, svako želi iskusnog radnika koji poznaje već procedure, koji zna samu tvrtku, ono da ga dobije na radno mjesto gdje je odgovara. Međutim, uz te plaće koje su na razine nešto veće od minimalca, jako je teško zasnovati negdje život, a kamoli živjeti odvojeno od svoje obitelji. No, odvojeni život sve češće. Evo, jučer smo mogli vidjeti podatke o iseljavanju iz Hrvatske u Njemačku. Na prvom mjestu Slavonija, onda Zagreb, onda Hrvati iz BiH. Ja sam smatrao da moji roditelji su možda u ono vrijeme bili stvarno u onoj posljedici teškog života, ono, zadnji koji su tamo odlazili, ali su cijelo vrijeme stvarali zapravo budući život u Hrvatskoj. Često sam upravo u Njemačkoj o kojoj govorite, međutim današnji naši iseljenici, oni uopće ne odlaze s namjerom da bi kod nas stvarali neki budući život, nego stvarno odlaze i tamo da ostanu trajno, da stvaraju u Njemačkoj. Ne odlaze da bi se vratili. Nema više te namjere, možda će vraćati se samo na godišnji odmor. Vidimo da djeca iseljenika sve već imaju problem sa, da kažemo, materin hrvatskim jezikom, da na kraju misije katoličke koje broje sada ogromna povećanja pokazuju da to je Njemačka postala jedna stvarna velika meka u koju trajno odlaze naši ljudi. Morat ćemo puno poduzeti. Jednom su se vrijeme bavili kako privući njihov kapital, ali sada mislim da ćemo morati značajnije mjere poduzeti da bi netko imao interes nakon ovakvih događanja, političkih previranja, neispunjenih obećanja, mjera koje nisu dovoljne. Evo, vidjeli smo i od vašeg reportera da je pritužba, jednostavno te mjere nisu dovoljno snažne da bi ulile povjerenje nekom da ostane, a kamoli nekom da se vrati. Znači, očekuje nas značajne promjene u političkom životu koje moraju osigurati. Jedino što bi ljude moglo nagnati da se vrate, dakle, u istinu gospodarski oporavak, nekakva bolja perspektiva, bolje plaće. Koliko ove porezne olakšice koje najavljuje ministar Marić mogu doprinijeti da se malo gospodarstvo oporavi i ima li smisla uopće to predloženo smanjenje PDV-a samo za 1%? Pa, što se tiče samog PDV-a za gospodarstvo, je on prolazna stavka. Znači, njega gospodarstvo ne percipira. Evo, ja vas mogu pitati, ono, danas ako odete u trgovinu i nešto platite 125 kuna, nakon reforme bude 124 kune, da li ćete biti sretniji u svom životu, ono, jel ste uspjeli nešto napraviti značajno. A vjerojatno će ostati 125 kuna, pa će kunu uzeti trgovci. Pa vidimo, u biti to je i ova politika približavanja, monetarna približavanja euru, isto tako pokazuje jedno balansiranje, da cijene se uvijek zaokružuju. Kogod je radio u trgovačkim sustavima, naravno da nećete naći, ako je cijena je do sad bila 124,99, uvijek se tu nekako približe toj granici, ako je nešto 9,99 i dalje će ostati. To je psihologija kupca i možemo očekivati da bi u tome zapravo efekti te reforme što se tiče PDV-a bili izgubljeni. Ja bi bio više pristalica da se osigura dodatni prostor u plaćama radnika. Znači, imali smo, evo dok sam bio ministar, strani ulagači prvenstveno, a čak i domaći, oni svi govore o ukupnoj masi koju treba odvojiti za jednog radnika. Ne govore o njegovoj plaći, kao plaća njima je u redu. Međutim, brojni drugi nameti koji dolaze uz radnika, osposobljavanja radnika, neki troškovi, administrativni troškovi, oni gledaju to kao cijenu radne snage u Hrvatskoj. Mi uvijek promatramo neto plaću radnika. Država promatra davanja za mirovinsko, zdravstveno i ono buduće poreze koje, međutim,
investitor, on samo gleda koliko ukupno po jednom radniku. Imali smo investiciju IBM-a koji je dolazio ovdje. Najveći pregovori se vodili upravo oko osposobljavanja radnika, jer on želi, bilo koji investitor, radnika koji su osposobljeni da obavljaju poslove za koje ih taj poslodavac treba. I oni su tražili potporu države da se sa radnika koji trenutno nije osposobljen, taj trošak da država preuzme i da se osposobi za radno mjesto koje on treba. To su veliki troškovi i tu nas promatraju. Prema tome, to možda mjere koje ne vidi neki stanovnik Hrvatske, ali je sigurno da poslodavac, bilo koji želi ulagati, značajno upravo očekuje promjene u tom dijelu. Jako sporo se to sve kod nas skupa mijenja. Evo koliko, uvijek ista priča da treba rasteretiti i poslodavce i radnike i da treba na neki način privući investitore, ali to se sve jako sporo odvija. Gospodine Paneniću, hvala vam najljepše. Hvala vama na pozivu.